ovaj divni i moderni svijet, kako je čovjek mogao napraviti svu tu civilizaciju oko nas? Trebalo mu je nešto što će iskoristiti njegovu sinergiju. Je li to znanost? Je li vještina? No ono što pomaže ljudima da zajedničkim radom ostvare nekakve ciljeve, oduvijek je bio, ostao je i bit će menadžer. Stjecanje znanja u 21. stoljeću više nema ograničenja, zato je tu online akademija. Sport i edukacija na jednom mjestu. Neka edukacija i zabava budu jedno. Priroda me opušta, zato najviše volim učiti u prirodi. Svatko ima svoje mjesto, svatko ima svoje vrijeme i način učenja. Uz online akademiju jednostavno odaberite svoj način. Na bilo kojem mjestu, bilo koje vrijeme, online akademija daje vam priliku da naučite menadžera prodaje. Što je menadžer prodaje? Menadžer prodaje je smjer koji vam nudimo, kojim ćete podići svoje performanse. Znači, kako voditi prodajni tim, kako komunicirati sa svojim klijentom, kako podići svoju prodaju za 20% u vremenima kad drugi propadaju. To možete učiniti na svakom mjestu uz online akademiju. Za svaki uspjeh potreban je određeni napor, jer svaki uspon je težak. Online akademija siguran je most ka vašem uspjehu. Online akademija omogućila mi je stjecanje znanja iz marketinga na vrlo jednostavan, ali profesionalan način. Koristim ga u svom svakodnevnom promocijskom poslovanju. Možete to i vi. Kada ste nevidljivi, kao da i ne postojite. Ono što vas čini vidljivim u očima vaših potrošača, ono što vas čini vidljivim u očima klijenata je marketing. Upravo to vam nudi naš smjer menadžer marketinga koji ćete savladati na bilo kojem mjestu u bilo koje vrijeme uz online akademiju. Online akademija, vaš siguran vjetar u leđa za poslovni uspjeh. Na bilo kojem mjestu, u bilo koje vrijeme.